Danas igra Hrvatska ljudi. Može li vatreni toke napraviti što je napravio i zadnji put za vrijeme utakmice, a to je skoko 25 centi u tom danu? 25 centi, imam nekoliko jako zanimljivih stvari vezane za vatreni token i ako želite zaraditi lijepu lovu na ovom projektu, ostanite do kraja ovog videa. Ovdje smo imali situaciju prošlu utakmicu, tokom noći je već krenulo kroz jutro akumuliranje i onda se sve zakuhalo za vrijeme utakmice, probio je 1 dolar i evo danas nam se događa opet ista stvar, sinoć je bilo nešto prodaja i evo ga sada ovdje na 0.80 opet su krenuli ljudi kupovati ovaj token vjerujući da će danas možda kroz dan već sa 0.80 opet se priča zakotrljati da će krenuti gore i da će opet probiti 95 centi, 1 dolar znači 15-20 centi rast što bi bilo lijepo zauzeti jako lijepe profite danas. Ono što je razlika danas i prošli put, to je bitno, bitno povući paralelu između današnje utakmice i prošle utakmice, danas nema objava na Twitteru od profila Vatreni token, nema objava na Instagram profilu Vatreni token, kao što su bile zadnji puta da imaju burn mehanizam, svaki gol 5000 toke na burn. Ako pobjedimo ide burn, ako ne premimo gol ide burn, ako dobijemo s tri više razlike ide burn, ako Luka Modric zabije gol ide burn. Čak je bilo ako Livaja zabije u prvi 20 minuta ide burn 5000 toke na tako nešto. E danas toga nema, sad je 12.24 u trenutku ovog snimanja videa, za sada nema ove, e, za sada nema takve... Objave. E, zašto? Pa gledajte, prvo može se dogoditi da objave u sljedećih par sati, možda neće. Međutim, sve me više navodi na to da žele e, lagano spustiti lopticu dolje, smiriti stvari, da još uvijek ne žele, ne žele da itko zna za ovaj projekt, ne žele da ga ljudi kupuju, ne žele da krene euforija, ne žele da navijači u ovom trenutku investiraju. Zašto ne žele? Ja to ne znam. Da li možda žele sebi ostaviti dovoljno prostora da ljudi, e, ljudi, koji su upoznati sa ovim projektom, ljudi koji znaju što će se dogoditi u budućnosti, ljudi koji vide jer je 2 plus 2, 4 uvijek. U, u biti nije, to smo već rekli, 2 plus 2 je 4, ali u konzuma je uvijek 3,99. Ali 2 plus 2 najčešće je 4 i ljudi koji su povezali, kad pogledaju koliki je supply, koliki je hrvatska brand, koliki je mali interes, koliko nema ga nigdje na mjenjašnicama nego samo na jednoj. Što će se događati u budućnosti, možda sada namjerno žele ovu priču zataškati, držati dolje ispod radara da bi određeni ljudi imali dovoljno vremena da kupuju, kupuju, kupuju i samo kupuju i gomilaju. Token Vatrani, da bi sutra u konačnici baš oni zaradili velike i lijepe novce ovdje. Mi ovdje na kanalu znamo za ovaj projekt, mi smo ga ovdje već obradili, mi smo već ušli unutra. Međutim, ono što je mi jako zanimljivo, što želim podijeliti sa vama, i da imate još par sati, ako vi možda želite nešto sitno staviti u Token Vatrani, svakako malo napravite svoj research, trenutno se nalazi isključivo na menjašnici Gate.io. Znamo, Gate.io nije baš... Omiljena mjenjačnica u svijetu, međutim u ovom trenutku je jedina, jedina, vjerujem da će uskoro se pridružiti i ostale. Objavit ću vam video kako sa GTO možete prebaciti vatreni tokene na Trust Wallet. Vrlo jednostavno, u svega par klikova, nije obaveza da vaši tokeni stoje uopće na na mjenjašnici Gate.io, doslovno možete to sve prebaciti na Trust Wallet i onda su vaši tokeni kod vas. Ovako, što sam htio reći, zašto mislim da se ova informacija skriva svjesno, namjerno, jer prošlo je već koliko 6-7 dana da je token vatreni izašao na jednu od najvećih mjenjašnica u svijetu i informacija se i dalje skriva od javnosti, nema masovnih objava. Da bi to shvatili, najčešće to možemo povezati kroz obrazac ponašanja e, ljudi koji, e, koji stoje iz ovog projekta i što su radili kad su lansirali projekt tek e, na početku početkom godine. Što su tada radili, kako je tada stvar izgledala i zato vam želim, zato vam želim pokazati, e, pokazati ovo da vidimo količinu članaka tada i sada kad je u pitanju vatrani token. Kad upišete na tražilicu vatrani. Token. Ono što je meni ovdje jako zanimljivo kada idemo malo listati prema dolje, ovo su sve članci, znači sjećanj veljača otprilike. Ako nađete članak koji je napisan u posljednjih šest dana na hrvatskim medijima o ovome, evo, ko nađe članak, neka mi ga pošalje, ja ga častim, ja ga častim sa 50 vatranih tokena. Evo, obećavam, u, u sljedeća 24 sata, ko od mojih gledatelja pronađe članak na jednom jedinom hrvatskom mediju o ovom projektu ja mu šaljem 50 vatrenih tokena na poklon, to je skoro 50 dolara. Eto, obećavam, a sada idemo dalje. Jutarnji list. Vatrenje je kriptovaluta, no nije kao Bitcoin, sjećan 2022. Pazite ovo, imamo netokracija, deset sjećan, isto člana, to je u od 7-8 dana. Onda idemo dolje, poslovni HR, to vam je sve početak godine. Onda idemo dalje, bug HR, to je četvrti, četvrti već, nacional, Peti, peti medij, idemo dalje, idemo dalje, idemo se prebaciti na sljedeću, pet medija smo našli već, idemo na stranicu broj 2, pet medija, ovo, ovo ništa, ovo ništa, ovo ništa, Te portal, šest medija, idemo dalje, VDHR, sedam medija, sedam medija, Kronogomet, osam medija, N1 info, devet medija, Lider medija, deset medija, Poslovni plus, jedanaest medija, Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Uh, Croatia Week, 12 medija. Evo ga, 13 medija, 24 sata, 14 medija. 14 medija, Regional Express, 15 medija. 15 medija, idemo dalje, idemo dalje. Nogomet plus, 16 medija. 16 medija. Gold Lenny HR, 17 medija. 17 medija. Novosti HR, 18 medija. HMTV, uh, 19 medija, 19 medija, I, ima li smisla uopće tražiti dalje? Prigorski HR, 20 medija, Prigorski HR, ej, ljudi, 20 medija i tako dalje, i tako dalje. I što nam ovo govori? Pokrenuo se vatrani token, imamo koordiniranu PR akciju u kojoj je neko umrežio neka agencija ili pojedinac, kogoda je svakam čas čast vrhunski odrađen posao, gdje je neko um... Sve medije pokrije u Hrvatskoj i napravio bum, bum prema vani, znači da nema ko ne zna. Nema ko ne zna u tom trenutku, pričamo kraj siječnja početak veljače, u razmaku od dva tjedna, svi mediji su obradili temu da je Hrvatska reprezentacija dobila svoj token vatreni. Što se sada događa? Hrvatska je na svjetskom prvenstvu, veliki event, jel' tako? Najveći event u nogometu. Hrvatska je na svjetskom prvenstvu prije šest ili sedam dana, ne znam sad na pamet, Prvi put u povijesti, token, vatreni, službeni token Hrvatske nogometne reprezentacije koja igra na svjetskom prvenstvu kad su svi mediji usmjereni prema tome kad su najčitaniji članci vezani za reprezentaciju. Kad dođe neka starleta, pokaže sise i svi otvaraju. E, što je Luka Modrić jeo za doručak, svi otvaraju. E, Srna izdao biografiju, Srna sad nije u reprezentaciji, ali svi otvaraju. Ko je što izjavio, svi otvaraju. I sada nema jedan jedini članak u više od tjedan dana u niti jednom hrvatskom mediju da je jedan od najvećih brendova u povijesti nogometa, finalist prošlog svjetskog prvenstva, izbacio svoj token vatreni i da se on nalazi na jednoj od najvećih svjetskih mjenjačnica i da ga može kupiti, prodati, trgovati s njim kogod poželi. Što vam govori ovaj signal? Govori vam da oni ne žele ne žele da vi znate da imate priliku danas investirati u token koji se zove vatrani. I neka nam dokažu suprotno ako ovo nije istina. I znate što? Zato je ovo dobra prilika, ja čvrsto vjerujem, mi ćemo investirati svakako i još investiramo, i još kupujemo po svim ovim cijenama i Možda čak ako malo padne na 0,70, možda ću opet ići malo jače unutra, međutim kupujem i po ovim cijenama, možda već danas ode za 20 centi gore, možda neće, ne zanima me. Jer sve ovo što su odradili, ovaj PR, možda odrade u nekoj idućoj utakmici, prije početka Lige Nacija, prije nekih kvalifikacija za neko novo Europsko svjetsko prvenstvo i tako dalje. Ovaj obrazac, ovaj obrazac koji su napravili početkom godine, oni će opet ponoviti siguran sam. Jer, jer moraju, jer su plaćeni jer... HNS plaća nekoga da odrađiva svoj posao, sad ga ne rade, znači, očito ga ne rade jer nisu odradili PR dio, nisu odradili priču, znači, velika minjašnica je stavila token i nitko živ ne zna za to. Vraćamo se na ono, imate ljek za sidu, on stoje u ladici i svi umire od, od AIDS-a u Africi. Otvorite ladicu i pustite ljudima ljek i spasili ste svih. Mi ovdje pričamo o jednom od najvećih brendova u nogometu koji ima svoj token, koji, je, koji ga je izbacio, a svi mediji u Hrvatskoj trenutno, svi mediji u Hrvatskoj trenutno izvještavaju o slomu kriptovaluta, o propasti kriptovaluta, o tome da su kriptovalute nešto loše, o tome ugrađiva se jedan opasan narativ da je to sve katastrofa i tako dalje. Pozitivne vijesti nećete pročitati, nema šanse da ćete pročitati pozitivne vijesti o kriptosvijetu, kriptotemama, kriptovalutama u hrvatskim medijima, a ja vas pozivam za kraj, ako ste došli do ovog jela videa, ja vas pozivam, jedan jedini like stavite, jedan jedini like stavite dolje, puno ćete pomoći algoritmu, puno ćete pomoći u razvoju kanala i izazima vas, izazivam vas, nađite mi članak u zadnjih tjedan dana koji je izvijestio da hrvatska kriptovaluta Vatreni je na mjenjašnici prvi koji se javi, a ja vam šaljem na poklon 50 tokena Vatreni. Vidimo se uskoro.